kad sam je drugi put vidio. Matija Bećković. Kad sam je drugi put vidio, rekao sam: eno moje poezije kako prelazi ulicu. Obećala je da će doći ako bude lijepo vrijeme. A brinuo sam o vremenu. Pisao svim meteorološkim stanicama, svim poštarima, svim pjesnicima, a naročito sebi. Da se kiše zadrže u zabačenim krajevima. Bojao sam se da preko noći ne izbije rat, jer na svašta su spremni oni koji hoće da ometu naš sastanak. Sastanak koji već kasni čitav u moju mladost. Te noći sam nekoliko vijekova strepio za tu ženu. Tu ženu sa dvije sjenke, od kojih je jedna mračnija i nosi moje ime. Sada se čitav grad okreće za mojom poezijom, koju sam davno sreo na ulici i pitao: gospođice, osjećam se kao stvar koju ste izgubili, da nisam možda ispao iz vaše tašne. Ja sam njen lični pjesnik, kao što ona ima i lične ljubavnike. Volim je više no što mogu da izdržim, više od mojih raširenih ruku, mojih ljubavnih ruku, punih žara, punih magneta i ludila. Moj snu, kao asfalt izbušen njenim štiklama. Noć, za mene sve duža bačena između nas. Ona mi cijelu krv nesretnom ljubavlju zamjenjuje. Moje uši pune njenog karmina, te providne, te hladne uši. To slatko u njima, kad se kao prozori zamakle od njenoga daha. Kako je ona putovala, pomjerao se i centar svijeta. Pomjerala se i njena soba koja ne izlazi iz moje glave. Sumo vremena, sumo ničeg, ljubavna suma. Jer još ne prestaje da me boli uho koje mi je prije rođenja otkinuo Van Gogh. To uho što krvari putujući u ljubavnim kuvertama. U staklenu zoru, palu prašinu, plivao sam što dalje ka pustim mjestima da bih slobodno jaukao. Ptico nataložena u grudima što ti ponestaje zrak. Radnice popodne na tuđem balkonu. Već 20 godina moj pokojni otac ne popravlja telefon. Već 20 godina on je mrtav bez ikakvih isprava. O koliko ćemo užasno biti razdvojeni i paralelni. O koliko ćemo biti sami u svojim grobovima. Još oko nje oblječem kao noćni leptir oko svijeće i visoke prozore spuštam pred njene noge.
Moje srce me drži u zatvoru i vodi pred njenu kuću, gdje su spuštene zavjese nad mojom ljubavlju. Ta žena puna malih časovnika sa očima u mojoj glavi, taj anđeo isprljen suncem, list vode, list vazduh. Ljubomorne zvijeri oru zemlju i same se zakopavaju o sunce nađeno među otpacima. Zuje uporednici kao telegrafske žice i prevrću se golubovi kao bijeli plakati u vazduhu. I mrtve ih krila godinama zadržavaju u visinama, kao što mene njena obećanja održavaju u životu. O siroče u srcu što ti brišem suze, moja nesretna ljubavi, razmjeno đubreta. Stidim se dok je ljubim, kao da sam sve to izmislio. Kuća. Ništavilo na svim prozorima, sve je dignuto u zrak. Samo se još nesrećni pjesnici kurvanjski bave nadom.